Predraga Kožula je jučerašnja sjednica zastupničkog doma posjećana 90. godine, kada su sjednice Skupštine tadašnje Bosne i Hercegovine održavane bez jednog naroda. Smatra kako su ta vremena iza nas, te da rješenja za sve probleme treba tražiti u institucijama, prije svega u parlamentu. Mi, članovi parlamenta iz reda Hrvatske, iz stranaka Hrvatskog narodnog sabora, iz Hrvatske demokratske zajednice, smo na toj sjednici sudjelovali, pa iz dva razloga, rekao bih. Da ukažemo na to da se rješenje krize u budućnosti morati će se razriješiti u parlamentu. Parlament će morati biti bitan akter rješavanja trenutnih kritičnih situacija u Bosni i Hercegovini, ali da ukažemo na besmislenost održavanja sjednica u ovakvom kapacitetu. Na takvim sjednicama bez predstavnika jednog naroda i jednog entiteta jednostavno se ne mogu donositi odluke i formalno se ne mogu donositi bitne odluke, mogu se neke stvari raspraviti, neke stvari o nekim stvarima raspraviti, kao što ste vi spomenuli proračun, ali se odluke ne mogu donijeti i nije samo bit u nedonošenju odluka, nego u tome da se odluke koje se i eventualno mogu donijeti na takav način, biti će budući kamen spoticanja, budući problem u životu Bosne i Hercegovine. Istog je mišljenja i predsjednik kluba HNS-a i HDZ-a u zastupničkom domu Nikola Lovrinović. Bilo potrebno da pokažemo, barem u ovome završnom dijelu ovoga mandata, toliko dobre volje da budemo jednostavno, kako bih rekao, jednostavno jasniji u svemu tome, da preuzmemo odgovornost, od čega evo ja i moj klub ne bježimo, da smo parlamentarna većina, da se prema situaciji dotično očitujemo. Naravno da će nam vjerojatno sad u ovoj situaciji trebati možda suport ili pomoć predstavnika međunarodne zajednice, jer kako sam rekao, političku situaciju izravno je proizvela odluka visokog predstavnika, ali bez suradnje nas nisam siguran da se to može riješiti i da barem ovaj godinu i pol dana ovoga mandata koliko nam je ostalo, pokušamo biti ono što smo trebali biti, sve ove godine. A upravo sve ove godine parlamentarna većina se skupljala od točke do točke, pa je tako SDA uz pomoć oporbe imenovala članove Središnjeg izbornog povjerenstva. Pričaju o tome da trebamo raditi, da treba u institucijama raditi, a onda kad treba funkcionirati parlamentarna većina, onda jednostavno sudjelujete u nekoj novoj parlamentarnoj većini, a kad se dogodi situacija u kojoj onda ne funkcionira ništa, onda nastojite to sve, da tako kažem, uputiti na kolege iz parlamenta, na primjer na nas i na SNSD. Onda smo mi blokatori, onda smo mi ti koji ne radimo kako bi trebali ili kako valjda oni očekuju, a pritome zaboravljaju, evo rekli ste sad izborno povjerenstvo, da su mimo parlamentarne većine sa nekom drugom parlamentarnom većinom donijeli odluku da se imenuje i izmjeni sastav Središnjeg izbornog povjerenstva, a kad je trebalo osigurati uvjete za rad toga Središnjeg izbornog povjerenstva, recimo za lokalne izbore, onda su optuživali HDZ i SNSD koji to neće da učini. Pri tome, zaboravljajući da su preskočili HDZ i SNSD kod imenovanja tog Središnjeg izbornog povjerenstva. Pa smo im mi jednostavno rekli, gospodo, kad ste ulazili u takvu vrstu priče ili evo jučer taj zakon, onda morate znati posljedice takve odluke. Ako ste formirali to Središnjeg izbornog povjerenstva, onda mu vi sa tom novom parlamentarnom većinom, ako je to, stvorite uvjete za rad. Nemojte onda očekivati od nas. Vi ste jednostavno jednostranim potezom u jednom pitanju koje nije bezazleno, iskočili iz parlamentarne većine, a nastojeći da vješto spinovima, uz pomoć jednog dijela medija, optužite neke druge. Ako smo parlamentarna većina, onda mi moramo tako funkcionirati. To je rješenje. Ovo je samo kap koja je prelila čašu. Naša zemlja već duže vremena nalazi se u političkoj krizi, a kako bi izašla iz nje, potrebna je pomoć međunarodne zajednice. Kožul je optimističan kako će se hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini riješiti, te navodi dva razloga. Optimizam ja baziram na nekim novim detaljima, rekao bih. Jedan od tih detalja je da novi visoki predstavnik ili kakoga god ko doživljavao sve ono što je on rekao od kad je došao u Bosnu i Hercegovinu, pokazuje da on razumije situaciju u Bosni i Hercegovini. A da bi situaciju riješili, u prvom redu je morate razumjeti. I to je dobar znak. Dalje, ovo što je u ovom trenutku učinila američka administracija, da je imenovala čovjeka koji će se baviti
i izrekom je rečeno izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini, to je ovaj Metju Palmer, daje nam za nadu da će to biti ozbiljna tema idućih mjeseci u kojoj će se uključiti i međunarodna zajednica. Bez uključenja međunarodne zajednice, čini mi se da mi nećemo izići iz ove situacije. Rekao bih da za razliku od nekih prošlih vremena, ovaj put imamo konstruktivan pristup i međunarodne zajednice, bar sa naše točke gledišta, i to je ona jedna određena svjetla točka ovog trenutka za nas, makar je, kažem, on trenutak političke krize u kojoj vidimo šansu da stvari krenu nabolje. A kako bi stvari krenule naprijed, bitno je uvažiti sve segmente naše države, provesti odluke domaćih i stranih sudova, te Bosnu i Hercegovinu graditi na temeljima federalizma, koji je najbolji primjer kako više nacionalne države mogu normalno funkcionirati.